Europskim projektom u svom domu 70 starijih osoba i osoba s invaliditetom s prebivalištem na području Rijeke dobiva pomoć u kući. Na Korzu postavljena izložba tradicijskih drvenih barki, a na postamentima pregled 15 godina dugog nastajanja festivala Fiumare. Kreće 16. generacija startup inkubatora u Rijeci. Prijaviti se možete do 10. listopada. Razgovarali smo sa sportskim direktorom Rijeke o prijelaznom roku i ambicijama kluba. Rijeci stigla kazna od 100.000 eura za divljanje navijača u Ljubljani. Vrijeme sutra oblačno uz kišu, lokalno izražene pljuskove i grmljavinu. Grad Rijeka kao nositelj i Caritas Riječke nadbiskupije kao partner provode projekt U svom domu u okviru poziva Zaželi. Cilj projekta je osigurati besplatnu pomoć u kućanskim poslovima i higijeni osobama starije životne dobi ili osobama s invaliditetom u njihovom vlastitom domu. Za to je iz Europskog socijalnog fonda osigurano 450.000, a grad Rijeka dodao je još 70.000 eura. Radi se u stvari o pomoći najranjivijim skupinama u društvu i to kroz prevenciju institucionalizacije. To jest da ne dođe do institucionalizacije naših starijih sugrađana i osoba sa invaliditetom. Grad i Riječka nadbiskupija imaju jako dobru suradnju u mnogim socijalno-karitativnim projektima. Ja neću sada nabrajati koji su sve to projekti. Osobno se nadam da ćemo i na nekim drugim područjima, osobito na području kulture, moći razviti bolju suradnju. Ali čini mi se da ovo prvi projekt u kojemu je inicijativa na strani grada, pa smo se mi odazvali, a prije su uglavnom bili ti projekti naša inicijativa pa se odazivao grad. Na projektu je zaposleno 10 žena i voditeljica. Odabrano je 70 starijih sugrađana s najvećom potrebom. Riječ je o 52 žene i 18 muškaraca, 50 samačkih domaćinstava i 10 parova. Pretpostavljamo da će se ta lista tijekom ova 33 mjeseca koji su ispred nas mijenjati. I zato je poziv za korisnike javno otvoren. Znači, u ova 33 mjeseca ja vjerujem da nas čekaju brojni izazovi koje ćemo sigurno uspjeti riješiti, ali sigurno će se i ta lista naših korisnika tijekom ove 2 godine i 9 mjeseci mijenjati. Vlada bi trebala razumjeti da je to najjeftiniji, grad bi trebao razumjeti da je to najjeftiniji. Mi smo tu da upadnemo, da pomognemo, mi ne možemo niti imamo mogućnosti sami nositi takve projekte, želimo u njima rado sudjelovati jer je to projekt koji se brine za čovjeka, a mi smo također poslani brinuti se za čovjeka i njegovu potrebu i fizičku i duhovnu, tako da mislim da je to nešto što svi moramo prihvatiti kao nešto s čim možemo učiniti boljom situaciju starijih osoba kojih je, kao što smo evo već više puta rekli, sve više. Caritas će pomagati i na druge načine. Tu su paketi hrane te posudionica medicinskih kreveta i ortopedskih pomagala. A u sklopu projekta svako će domaćinstvo dobivati mjesečni paket higijenskih potrepština. A čini li vlada dovoljno? To je političko pitanje. Ja bih rekao da postoje elementi gdje se može prepoznati nastojanje vlade da razumije i takve situacije. Konkretno bih spomenuo jedan primjer koji nije identičan, ali je sličan, to je primjer našeg doma za osobe s demencijom i dnevnog boravka, koji ima istu logiku. Pomoći obiteljima koji imaju osobe s demencijom da mogu što duže se brinu za svoje članove, svoje obitelji sa tim problemom, na način da im se pomogne da dio dana borave u
u dnevnom boravku doma za osobe s demencijom koji smo organizirali, što podupire i Vlada Republike Hrvatske. Gradonačelnik Filipović najavio je povećanje gradskog socijalnog programa za 2 milijuna eura u sljedećoj godini. Zaista se trudimo da svim onima koji su u potrebi pomognemo i u tu svrhu plan je da u sljedećoj godini osiguramo i dodatnih 2 milijuna eura podižući cenzuse u svim praktički kategorijama pomoći, a podsjetit ću da naš socijalni program koristi 14.047 građana ili negdje oko 3.800 kućanstva na području grada Rijeke. To znači da će sljedeće godine socijalni program biti težak više od 6 milijuna eura. I u sklopu naše odluke o socijalnoj skrbi postoji i pravo, osoba ima pravo na pomoć u kući. Znači, to je pravo koje koristi, sad ja baš točno ne znam, ali nešto više od 100 osoba, više to, uglavnom su to starije životne dobi, uglavnom su to samci. Znači, to je pomoć koja ide kontinuirano, koja nama na terenu pomažu, znači, dom Kantrida sa svojim njegovateljicama i izlazi, znači, socijalni radnik na teren i izlazi iz Zavoda za socijalnu skrb područnog ureda Rijeka i isto tako i patronažna služba. Danas predstavljen projekt pomoći u kući starijim osobama i osobama s invaliditetom Caritasa i grada Rijeke trajaće 3 godine. Zvono je obilježilo početak 11. kvarnerskog festivala mora i pomorske tradicije Fiumare. Na Korzu su prezentirane tradicijske drvene barke, a na postamentima postavljena izložba na rotama pomorske baštine, u kojoj je prezentirano 15 godina sustavnog očuvanja i revitalizacije te 10 godina rada koordinacije za očuvanje i revitalizaciju pomorske baštine Istre i Kvarnera. Veseli nas da smo to uspjeli organizirati, inače svake godine malo na neki način i teže, ali da, evo, izložili smo te naše ljepotice, tradicijske barke na Korzu, da ih ljudi vide, ali važno da mi njima plovimo, jedrimo, veslamo, ribarimo, da se ne izgubi ta nematerijalna baština i na tome radimo. Najstarija tradicijska barka na Korzu bila je Patricija. Ova ljepotica u vlasništvu je Tomice Vrusa, a o njoj skrbe ikarski barkajoli. Imamo dokumenti od kad je storena. Storena je va Poljana. Poljana, ono zgore, ići ti gore. 1895. Dokumenti tako govore, to znači, ma ja mislim da od onda ni nanke ene žbice više na njoj. Drvo je zato zahvalno, to traje za vave, kad se menja se kus po kus. Da je to, da mi moramo tako menjati, naši kusi, ki bi se s nami. Ova prekrasna drvena barka, iako ima jedra, nikada na jedra plovila nije. Služila je za prijevoz turista. Ako prijete do nekih starih fotografija od pred 100, 120, 130 let, porat opatijski, ovako ovih barki je valjda 20 tamo zavezano. Valovrane isto tako. U svakim portiće je bilo teh barki, vraga i polina su barkajoli su pejali ona, krinoline, ovakov klobuk na glave i ona bi ženske, to ja ne znam, a onda vjerojatno nije bilo nek tanke, taketi nisu pasevali skrozi. Lepo barku, ona bi se poseli i onda barkajoli su navesla, sad jedra su bile, samo per proforma, što ovo ne more jedriti. Ali sve barki su imele ove tende za sunce, slične ove mi. I Josip iz Mošćeničke Drage s obitelji brine o svojoj drvenoj ljepotici. Ova barka je, da krenemo od početka, napravljena 1956. godine u Lovranu. Kasnih godina je došla u posjed naše obitelji i od onda je kod nas, dakle, i mi obnavljamo svakih, recimo, 10 godina. Evo, ovo je zadnja obnova, bila je prije jedno 14 godina, 15 godina, meni se čini. Tako da, još sam bio dječak onda, evo, ali definitivno sam pomogao u obnovi. Oko drvene barke, kaže, uvijek ima posla. Redovito godišnje održavanje rade sami, dok je za pravu obnovu potreban brodograditelj Stolar, u čemu mu srećom može pomoći vršnjak i sumještanin Josip Rubinić.
on je i moj kum, ali da, ima mladih nešto, naravno uvijek bi bilo poželjno da ih ima što više, ali i bavimo se raznim stvarima, evo ja sam pomorac, on je isto i brodograditelj i stolar, tako da i nekih mlađih dečki još koji su u školi, tako da mislim da imamo nekakvu budućnost. A to što imamo budućnost možemo zahvaliti i ovom festivalu. Sve je počelo 2009. na okruglom stolu u sklopu sajma nautike, gdje su zaključili da se problemu treba sustavno pristupiti. Danas, 15 godina kasnije, zadovoljni su učinjenim, obnovama barki i radionicama, te otvaranjem interpretacijskih centara. Cilj je bilo uz pomoć EU projekata animirati mlade da čuvaju svoju baštinu i prenose je budućim generacijama, te prezentirati tu baštinu turistima. Mi smo kroz te projekte obnovili 20 barki, čak smo jednu napravili novu. To su uglavnom barke od tih udruga ili članova tih udruga koje se bave time. Mi bismo voljeli da imamo više novca, da zaista možemo otvoriti to za sve i da ljudi mogu obnavljati sve drvene barke. Napravili smo mi puno sa lučkim upravama, dogovorili da budu za drvene barke vezovi jeftiniji. Ove naše tradicije, tradicijske čak 90%, ali imamo problema sa vezovima. Dakle, dosta je toga. A ono što bi trebalo jače napraviti je možda i na državnoj razini da nas podupru, a onda, ajmo reći, sa neki hladni pogon, a onda kada dođu projekti da se naprave neki veći iskorac. Festival Fiumare održava se do 14. rujna. Program je osmišljen u suradnji s Pomorskim i povijesnim te Prirodoslovnim muzejem, Brodomaketarima, Astronomskim centrom, Pomorskom školom te fakultetom, svim interpretacijskim centrima, entuzijastima i raznim tradicijskim i ribolovnim udrugama. U sklopu festivala održava se i 11. konferencija, a u subotu, zadnjeg dana festivala, u akvatoriju Riječke luke veliko finale bit će regata tradicijskih barki. Startup inkubator Rijeka nakon proglašenja dobitnika 15. kreće sa svojom 16. generacijom. Jučer je otvoren javni poziv, on traje mjesec dana do 10. listopada kad se zatvara. Nakon toga kreće proces selekcije. Odabrani prijavitelji prezentirat će svoje ideje ispred komisije. Prijave se vrše samo putem online prijavnice. Sama prijava sadrži neke potrebne podatke vezane za prijavitelje, nekakve osobne podatke, kratak opis ideje sa i nekakvim dodatnim opisom. Tu mogu se priložiti nekakve možda slike, nekakve projekti koji su već u razradi i CV prijavitelja. Ukoliko imate dobru ideju, nemojte oklijevati jer sva pomoć vam je na raspolaganju da je realizirate. Zašto ja sam došla zapravo sa nekakvom generalnom idejom. Imala sam dva interesa, dvije grane koje su mi bile interesantne i na kojima sam htjela raditi, ali imala sam problem spojiti ih u jedno. Išla sam na prvi razgovor, tu sam zapravo samo prikazala da želim imati nešto svoje i vjerovala sam da će biti dobra u tome. Vjera u sebe ključna je na početku. Ako nisam imala ništa konkretno, pozvali su me, dali su mi šansu još jedan put da porazgovaram s njima i da malo konkretiziram tu ideju. Kada sam uspjela tih par dana nešto staviti na papir, uspjela sam ući u startup program. Kako kaže Mija, ne bi sama uspjela u svom naumu, a kroz sam proces predavanja i savjete stručnjaka došla je do rezultata. I onda kako sam bila u tom cijelom procesu i inkubaciji, zapravo moja prvotna ideja koja je bila nekretnine i marketing je zapravo se stvarno iskristalizirala i bila je opipljiva i nekako što sam više znala, bila mi je realnija i evo sad već druga sezona da poslujem, sva sreća, uspješno i baš presretna i prezadovoljna. Korisnicima je također besplatno na raspolaganju radni prostor i prateća infrastruktura uz naravno mentore. Mislim da je nama mentorima tu zadatak dosta jednostavan jer postoje ljudi koji ovdje rade od Emilije, Mirne i svih ostalih, tako da je na nama zapravo da budemo dostupni kada netko treba našu pomoć, da udijelimo savjet i podijelimo svoje iskustvo. Cilj je potaknuti što više ljudi kako bi se prijavili u startup inkubator do kraja listopada. Tijekom ovog vremena otvorenog javnog poziva organizirat će se dani otvorenih vrata gdje će svatko moći doći pogledati, vidjeti, upoznat se sa samim prostorom. Tu su naše kolegice u biti koje su uvijek na raspolaganju i moći će dati neke još i dodatne informacije vezane u sam proces inkubacije, prijave ili što god ih
što god ih interesira. Najuspješnijim timovima dodjeljuju se bespovratni iznosi u visini od 15.000 eura za prvo mjesto, 7 za drugo i 3.000 eura za treće mjesto. Novce planiramo uložiti u sve što nam je potrebno da bi napravili proizvodni pogon u kojem će se proizvoditi naše poslastice i to nam je sad primarni cilj. Prošlogodišnji pobjednici svjedoče koliko je njima pomogao inkubator na putu do pobjede. Drugima si svjestan da ovo što ti neko nudi bi ti neko drugi naplatio, a ovdje dobiješ potpuno besplatno i osim toga svi ti mentori su konstantno tebi i dostupni da se ti samo javiš mailom, dobiješ odgovor veoma brzo i svi su tu za tebe u stvari kroz cijelu ovaj program i naravno i nakon, u našem slučaju i nakon programa. Početak inkubacije 16. generacije započet će krajem listopada i trajat će sve do lipnja iduće godine. U povijesnom i pomorskom muzeju Istre na Pulskom kaštelu najavljen je ovogodišnji program Kantautori u kaštelima. Program je započeo prije 2 godine, a ugošćuje kantautore čije se stvaralaštvo temelji na kulturnoj baštini Istre. Nastao je prema ideji kantautorice Elis Lovrić kao nadogradnja projekta Istarske županije o valorizaciji i afirmaciji istarskih kaštela sa željom da širu javnost upozna s povijesnom ostavštinom vezanom za srednjovjekovne utvrde. Tako da sam zahvalna što se to prepozna i što možemo uživo izvoditi naša djela, a u ovom slučaju kad sam osmišljavala kantautore u kaštelima, odnosno kašteli su došli kao još jedna nagrada mojoj ideji, bilo je valoriziranje solo kantautora, jer ne znam uopće da u svijetu ja nisam mogla naći, postoji festival baš za solo kantautore. Ove godine će nastupiti glazbenik, skladatelj i kantautor Bruno Krajcar uz pratnju mlade glazbenice Lare de Marin iz Medulina. Ono što je interesantno, evo, ta priča kantautori zapravo, publika će moći čuti pjesme u onom najizvornijem obliku kako su nastale uz pratnju jednog instrumenta. Dakle, kantautor se tu ogoli do kraja i pokaže zapravo samog sebe iz kompletnog. Tako je prvi nastup Brune Krajcara i Lare de Marin predviđen ove subote u Svetom Lovreću u Pazenatičkom u Kuli Funtanela uz zalazak sunca, idući je 20. rujna u Momjanu u kaštelu Rota, te 27. rujna u kaštelu Paz u istoimenom naselju u općini Cerovlje. Novosti ove godine je muzika Afreskata ili glazba uz freske, čije je koncept predstavila glazbenica Edna Strenja Jurcan. Ovdje je jako bitno napomenuti da će se stvoriti jedan koncept koji ima kao kulisu predivne freske iz ovih crkava koje sam spomenula. Sam koncert se neće odviti unutar crkve nego ispred, ali normalno za vrijeme koncerta ćemo reći i nešto i u freskama koje se nalaze unutra. O glazbenom dijelu muzike Afreskate govorio je glazbenik i etnomuzikolog Dario Marušić. Mi o tome jako malo znamo, tako da to što ćete čuti, ono koje će doći tamo, muzika koju ćete čuti, to će se cijelo vrijeme istaknuti baš tu stvar, da to je uvijek interpretacija. Recimo sva rana glazba koju mi slušamo, te razne grupe koje sviraju i tako dalje, često, mislim, najviše je to interpretacija. Mi nemamo rijetke zapise, imamo snimke, nemamo sigurno od tog razdoblja, tako da je to neka interpretacija, autorska interpretacija na neki način te muzike. Uz Marušića nastupiti će i etnoglazbenik Mario Kranjec te Edna Strenja Jurcan i to 4. listopada u crkvi Svetog Roka u Draguću, 11. listopada u Svetom Lovreću Pazenatičkom u Bazilici Svetog Martina te 18. listopada u mjestu Sobar u tamošnjoj crkvi Svetog Petra. Tako da je cilj ovog cijelog projekta upravo to, valorizacija spomeničke baštine, dodajući joj jednu vrijednost koji su naši kantautori, umjetnici, svi oni koji se na neki način bave umjetnošću. Mi se stvarno nadamo da će kao i sve ove godine, ovo je treća, doći malo ljudi koji se razumiju u glazbu, koji vole spomenike i koji dolaze stvarno osjetiti dio svojega identiteta. Novosti ove godine što je kultura sljubljena s turizmom, te županijska pročelnica za turizam Nada Prodan Mraković istaknula da je važna kvalitetna valorizacija naše kulturne baštine, što znači da se od toga ne radi zabava.
Svi koncerti odvijet će se u zalazak sunca. Istra će sljedeće godine postati domaćin jednog od najvećih motociklističkih događaja u Europi, European Harley Owners Group Rally. Ovaj prestižni događaj održat će se od 12. do 15. lipnja 2025. godine u Medulinu i Puli, a očekuje se dolazak oko 50.000 sudionika te 100.000 posjetitelja. Ulaz za posjetitelje bit će besplatan. Očekuje se da će rally okupiti preko 20.000 Harley-Davidson motocikala, od kojih će njih oko 2.000 sudjelovati u impresivnom defileu kroz Medulin i Pulu. Posebna atrakcija bit će milenijska fotografija ispred Pulske arene, koja će dodatno doprinijeti globalnoj promociji ovih destinacija. Sudionici će moći uživati u bogatom programu koji uključuje Harley-Davidson Expo, Custom Bike Show, koncerte, Shopping Village te vođene obilaske. Datum eventa je 12. na 15. 6. lipanj. Očekivani broj sudionika, dakle ljudi koji dolaze i koji se smještavaju, dakle koji su više dana ovdje, je oko 50.000. I to nije na pamet brojka, to je brojka o kojoj govorimo i koja je na bazi iskustva koja je imala Senegalija, Portoroš prije i tako dalje, tako dalje. Ti smještaji naravno, a to će sigurno i direktor TZ-a Pula i Medulina reći, nisu mogući samo u ovoj destinaciji, oni će ići kroz cijelu Istru i tamo gdje naravno bude i mjesta gdje budu ljudi, odnosno gosti željeli boraviti. Direktor turističke zajednice općine Medulin istaknuo je kako je ovaj događaj kvalitativni iskorak koji će privući tisuće motociklističkih entuzijasta te otvoriti turističku sezonu 2025. godine. Svi su oni vlasnici skupocjenih motora koji koštaju kao jedan veći obiteljski auto, ne mogu ponijeti ništa sa sobom jer su na motorima i onda uglavnom nose samo svoje novčanike i troše na destinaciji. Također radi se o gostima pretežno iz, kako smo gore vidjeli, Austrije, Italije, Njemačke, a mi upravo bilježimo pad gostiju sa tih emitivnih tržišta ove godine, pa smo evo, nadamo se da ćemo ih i na ovaj način probati vratiti. Po svim nekakvim konzervativnim procjenama ti gosti troše nekih 100 do 150 evra dnevno, tako da mi računamo da će samo u našoj destinaciji da ćemo ostvariti nekakve prihode od 15 do 20 miliona eura. Direktorica turističke zajednice grada Pule naglasila je kako će manifestacija značajno doprinijeti broju noćenja i potrošnji u predsezoni, uz jedinstvenu priliku da posjetitelji dožive defile motocikala kroz Pulu, ali i sudjeluju u raznovrsnim sadržajima u gradu. To su gosti koji dođu, na večer naravno se zabavljaju, piju, međutim preko dana oni žele voziti motore, žele istraživati, tako da znamo da naša Istra ima puno lijepih lokacija i tih cestica, jer njima je ljepše ići po cestama običnima nego po Y-u, tako da će iz te strane isto cijela Istra profitirati jer će oni si raditi izlete, posjećivati, jesti i šta god. Tako da evo, ja bih rekla da Pula i Medulin kao destinacija koja će ugostiti ovoga, će imati od ovoga puno više efekata nego samog događaja i tih financija kroz promociju i kroz povratak tih gostiju. European Hog Rally donosi jedinstvenu priliku za promociju Hrvatske kao atraktivne destinacije tijekom cijele godine. Uz domaćine Medulin i Pulu podršku su pružili Istarska županija, Ministarstvo turizma i Hrvatska turistička zajednica, prepoznajući značaj ovog događaja za razvoj turizma izvan ljetne sezone. Prelazni rok je u HNL-u završio, još traje u pojedinim zemljama, većinom na istoku i Bliskom istoku, pa smo razgovarali sa sportskim direktorom Rijeke Darkom Rajićem Sudarom o aktualnostima. Smiraj prelaznog roka uvijek je najuzbudljiviji, u ovim zadnjim satima se događaju nekakvi transferi, evo dva transfera su sada pred Rijekom. Pa je, Hođa je otišao jučer poslije utakmice mlade reprezentacije, danas put u Rusije na liječnički pregled.
ako sve bude ok sa pregledom i sve, mi bi to trebali danas sutra taj transfer završiti i mogu reći više toga da smo mi na zadovoljni oko toga, mogu reći igrač je isto koji je na kraju pristao da ide tamo, ima je želju. On, bilo je, ne mogu reći za Hođi, bilo je isto dosta upita, bio je jako blizu transfera za Ujedinjene Arapske Emirate. Na kraju se nije to izrealiziralo, ali gledajte, imamo još konkretno danas, moguće danas, sutra se realizira Banda. Banda je igrač koji već ovdje duže vrijeme i mislim on je zadnje vrijeme puno manje igrao i dosta nam je bio na teret budžeta i jednostavno procijenili smo da imamo 6-7 veznih igrača i za Hrvatsku nogometnu ligu mislim da je to dovoljno i on izrazio želju za odlaskom i mislim da ćemo to, mislim da bi se to moglo razvijati. Normalno da još nije ništa službeno ni završeno ni sa Hođom ni sa Bandom. Naravno, tu ste onda i reagirali u smjeru prelaznog roka, doveli ste pojačanja posebno u napadu. Pa jesmo, gledaj, mi znamo da u napadu smo, kad se desio slučaj Obregon, konkretno ostali smo sami samo na Ivanoviću, a Ivanović je bio jako blizu već u tom periodu da bi se mogao desiti transfer njegov i jednostavno onda smo gledali, reagiramo u tom trenutku šta smo mogli, dovoljili smo Andrića koji me, drago mi da je Andrić, vidim da sve bolje izgleda i na trenizima i na utakmicama, normalno da neki igrači koji su manje igrali u svojim klubovima, koji su provjereni igrači, koji imaju svoju kvalitetu, trajalo malo vremena da se vrate u pravi ritam i normalno kad smo ostali bez Ivanovića, doveli smo još dva napadača, konkretno smo gledali Pericu koju smo već i prije gledali, ali on je isto očekivao možda malo drugačiju situaciju, tamo u standardu Liježu gdje je bio. Uglavnom, evo, meni drago da smo uspjeli to realizirati. Potvrdio nam je Rajić Sudar kako su bili brojni upiti za Pašalića, Fruka, Jankovića, Galovića, a nakon ispadanja iz Europe, za koje kaže da će se teško zaboraviti, Rijeka se okrenula prvenstvu gdje drži drugo mjesto. Ekipa je u prvenstvu pokazala da može, baš utakmice protiv Osijeka i Dinamo su pokazali da ova ekipa ima određenu kvalitetu koja je sad nadograđena sa ovim pojačanjem. Pa je, mislim, gledamo, mi tu imamo dosta bitnih igrača koji su tu bili prošle sezoni, tu su, mislim da smo novi igrači koji su došli, da se već par njih jako dobro uklopilo, očekujemo to i ovi igrači koji su zadnji došli, da dobro nam je došla i ova pauza, da se oni što bolje upoznaju s ekipom i sve. Prvenstvo dobro stojimo, ne mogu reći, dobro smo krenuli u prvenstvo i to je najbitnije i ja se nadam da ćemo mi sigurno zadržati ovaj nivo i mislim, to je Rijeka mora biti u vrhu Hrvatskog nogometa, da se uvijek bori, uvijek prošle godine se pokaže prilika, borit ćemo se i za prvaka ili za kup, to je naš cilj. Sad normalno vrijeme će pokazati, imamo puno utakmica još, ali mislim da imamo i ekipu koja može biti konkurentna i da će biti konkurentna svima i ovisit će sad, vidit ćemo, tu imamo stožer koji tu, dečki koji su rade dobro i mislim, vidit ćemo, uvijek rezultat je jedno pravo mjerilo. Bruno Goda priključio se ekipi nakon više mjesečne pauze te zajedno s novim igračima igrao u pripremnoj utakmici protiv Primorja. Osim ova dva odlaska koja su u tijeku, da li će biti još odlazaka ili je to ili možda nekakvih dolazaka slobodnih igrača? Pa dobro, gledajte, iskreno od ovih svih odlazaka mislim da bi to moglo biti to, da ne vjerujem da će se nešto desiti poslije ovoga, da je ovo, da bi ovo s tim trebali završiti oko dolaska igrača. Iskreno mogu reći, jučer sam bio u kontaktu za jednog igrača serije A koji je izrazio želju i mogućnost možda dolaska i vidit ćemo, procijenit ćemo da li je nama to sad u ovom trenutku potrebno ili ne, ali ja sam uvijek ono, ako se pojavi bilo koji dobar igrač, zašto da ne, dovedemo da se pojača konkurencija, pa nek vidimo. Ako taj igrač stvarno ima želju i motiva da dođe u Rijeku, ne samo da nekog dovedeš, evo tu je broj, pa mislim da to nema smisla. Saga oko kupa se je riješena danas? Pa evo, danas smo dobili, evo, prije jedno sat vremena smo dobili službenu odluku iz Hrvatskog nogometnog saveza da će utakmica će se igrati na Rujevici. NK Neretvenac opozni će biti domaćin na ovoj utakmici, tako je po propozicijama. Jednostavno, bilo je dosta komplicirano oko te utakmice. Policija, jednostavno, klub nije mogao garantirati sve te zahtjeve koje je policija tražila, a Hrvatski nogometni savez, kako nama u pravilniku ima, da se ne može više mijenjati domaćinstvo kao što je nekad se to moglo, bez policije ili nekog drugi koji procjeni da nije sigurnost za utakmicu zadovoljavajuća i onda se može jedno tako nešto praviti. Evo, ovo se sad desilo da oni ljudi nisu mogli organizirati utakmicu. Mi smo prihvatili to da odigramo ovdje utakmicu i mislim, to je, za nas je to dobro, normalno da nemamo taj put, da ne moramo putovati dole i da odigramo jednu utakmicu još jednom u Rujevici.
Razgovarali smo sa sportskim direktorom Rijeke o utakmici protiv Olimpije, koliko je bolest utjecala na rezultat, te zašto Rijeka nije ranije dovodila pojačanja. Više pogledajte u cijelom razgovoru na našem YouTube kanalu. Zbog paljenja baklji, bacanja predmeta, materijalne štete na stadionu te uznemiravanja publike od strane navijača Rijeke u Ljubljani na utakmici Olimpija Rijeka, UEFA je kaznila Rijeku sa 100.000 eura. Objavljeno je na službenim stranicama UEFA. Uz to, Hrvatski nogometni klub Rijeka će naredne tri europske gostujuće utakmice igrati bez prisustva svojih navijača. Vodstvo Rijeke u narednih 30 dana mora nadoknaditi štetu Olimpiji. Na stadionu je oštećeno 300 stolica. Kažnjena je i Olimpija zbog ponašanja svojih navijača sa 85.000 eura.